Policija je jutros upala u kuću Željka Dolačkog, bivšeg načelnika kriminalističke policije, sumnjiče da je otuđio zlato i novac iz vlastitog ureda u Hanjslovoj. Andrija Jarak čeka nas ispred zgrade USKOK-a. Andrija, gdje je Dolački sada i što mu se sve stavlja na teret? Zlouporaba položaja ovlasti tomu stavlja na tereta. Željko Dolački je već više od sat vremena ovdje u sjedištu USKOK-a. Sudeći po iskustvu, oni koji se bradne šutnjom obično iz ove zgrade izađu za 10-15 minuta. Obzirom da je gospodin Dolački već više od sat i 15 unutra, očito je da aktivno iznosi svoju obranu i da odgovara vjerojatno na sva pitanja istražitelja. Malo iza njega ovdje u zgradu USKOK-a je došao njegov odvjetnik Veljko Miljević. Evo što nam je kazao kako će se oni braniti. Osumnjičeni nema nikakve veze sa dijelom kojemu se stavlja na teret, bez obzira kako to glasilo. Jer mi sada čak ne možemo ni pretpostaviti šta mu se stavlja na teret, jer znamo da postoje neka razmimoilaženja u tome šta bi mu trebalo stavljati na teret. Karijeru Željka Dolačkog obilježile su brojne kontroverze, u ostalom prije nekoliko godina završio na disciplinskom sudu, dobio otkaz Ministarstva unutarnjih poslova, potom je opet vraćen na posao, obnašao je niz odgovornih dužnosti, a šira hrvatska javnost mogla ga je upoznati kad je kod uhićenja zločinačke organizacije prije 15 godina u kojem je Dolački aktivno sudjelovao. Naravno, sve ovo govorimo pod presumpcijom nevinosti, jer ne može se govoriti o njegovoj eventualnoj krivnji prije nego li to sud dokaže. Prije 20 dana se dogodila ta sramotna pljačka bez nikakve dvojbe, najveća sramota u povijesti hrvatske policije. Ministar Vlaho Orepić tada je u razgovoru za Novu TV kazao kako svi policijski resursi stoje na raspolaganju kako bi se počinitelj što prije uhitio i preveo pred lice pravde. Evo, jutros je trajao taj pretres kuće od Dolačkog. Imamo puno reakcija njegovih bivših kolega. Rano jutros policija je pokucala na vrata svog dojučerašnjeg kolege, suspendiranog načelnika Željka Dolačkog. Policiju sam vidio tu dole. Bila je danas ujutro tu policija. Zašto je bila, ja ne znam. Sumnjiče ga da je iz svog ureda uzeo zlato i novac, te iskoristio svoj položaj načelnika sektora kriminalističke policije i iscenirao krađu. Policijski službenik je uhićen pod sumnjom da je učinio kazneno djelo zlouporabe položaja. Ovakvim raspletom struka nije iznenađena. Nije nikako iznenađenje. Ja sam od početka, kao i svi koji malo znaju o tome, smatrao da je to napravljeno na temelju insajderskih informacija. To bi trebala biti jasna poruka i sadašnjem ministru policije i bivšim ministrima da budu puno oprezniji kada na tako važna mjesta stavljaju ljude i ne bi ih trebali stavljati po kumskim, prijateljskim i drugim vezama, nego isključivo samo na temelju struke. Smjene koje je proveo, poručuje ministar, bile su opravdane. Moja glavna misija kao ministra je depolitizacija sustava i u tom smjeru idem. Reorganizacija koju smo snažno najavili i koja se temelji prvenstveno na struci. I to nam je cilj da sprovedemo. Imamo izuzetnu potporu ljudi iz sustava struke, imamo značajnu široku političku potporu. Hoće li ovo sada smiriti ove tenzije unutar vlade između vas, gospodina Karamarka? Nema tenzija. Ja radim svoj posao i u tom duhu ću i nastaviti. A HDZ mu i danas poručuje da ne radi dobro. Obzirom da Ministarstvo unutarnjih poslova, dakle, očito ne funkcionira kako bi trebao funkcionirati, da odgovornost ne snosi, dakle, zapravo odgovornost osim bivšeg ministra unutarnjih poslova, sada već snosi i sadašnji ministar unutarnjih poslova, kao i njegov stranački šef, gospodin Petrov. Bivši ministar Ranko Ostojić pred kamere nije želio, putem Facebooka osvrnuo se na optužbe da je Dolački njegov kadar, pa tako i njegova odgovornost. Nije Ostojić smijenio nikog. Zakonska obveza je provedena. Na rukovodeća mjesta povjerenstva su imenovala policijske službenike, od kojih su svi, ali baš svi, bili zaposleni u depolitiziranoj policiji, a 90% i prije toga obavljali rukovodeće dužnosti. Jesu li zlato i novac pronađeni, te imali i drugih osumnjičenika, za sada nema govora. Andrija, ima li kakvih novosti? Znali se gdje su zlato i novac? Pojavila se jedna špekulacija danas tijekom popodneva da je navodno dio novca i zlata pronađen u stanu, međutim to nitko službeno nije potvrdio, pa ćemo zanemariti tu informaciju. Zanimljivo, na dan te skandalozne pljačke gost nam je bio Željko Cvrtila, bivši šef kriminalističke policije. Večeras opet imamo isto gosta, gospodine Cvrtila, tad ste kazali kako je vjerojatno netko iz sustava to napravio, dojam je da ste bili u pravu. Pa nije tu trebalo puno pameti, svima je to bilo očito i jasno da se nije moglo prodreti u tu zgradu, a da se nije znalo kakva vrsta osiguranja je, gdje se od stotinjak kancelarija nalazi
ti predmeti, u kakvom se sefu čuvaju i koji način se uopće može provaliti u taj sef. Ponovit ćemo naravno presumpciju nevinosti, to nam je dužnost, međutim riskira li ravnateljstvo vrh policije kad uhićuje jednog takvog istaknutog djelatnika, dužnosnika iz svog sustava, vjerujete li da imaju dovoljno dokaza kad su odlučili na takav korak? Pa naravno da riskiraju, posebice sa ovakvim situacijama. Nije to nekakav benigni slučaj, niti benigna osoba u pitanju, ako se naravno radi o osobi koja se provlači kroz medije. Ja sam gotovo uvjeren da oni imaju dostatne dokaze, posebice što su sve radili u dogovoru sa USKOK-om i sigurno su pretresali te stvari prije nego što su išli na uhićenje Dolačkog. Ova špekulacija o novcu, o zlatu, dakle o tim vrijednostima koji su bile u tom famoznom sefu, vjerujete li da će se to ikad igdje pronaći? Teško da će se pronaći sve. Moguće da će se dio pronaći, vjerojatno jedan dio je potrošen, a i previše je vremena prošlo, odnosno bilo je prostora za dobro sakriti ta ukradena sredstva. Složili smo se da je sam čin ove pljačke sraman, skandalozan, međutim što ako se dogodi da je to sve odradio visoki djelatnik MUP-a, što je to onda? Pa naravno, to je u povijesti hrvatske policije nezabilježeno. Bilo je sitnih krađa, ali s ovako velikim iznosima nikada. To je naprosto došlo na naplatu, devastiranost i neulaganje u duge godine, dugi niz godina u policijski sustav. Znači, od načina pohranjivanja tih predmeta pa do političkog kadroviranja. Evo za kraj, gospodine Cvrtila, kako spriječiti ovo? Postoje testovi integriteta, postoje te krim provjere. Kako spriječiti da netko ko štiti narod i državu, ustavni poredak, ne uzme nešto što nije? Prije svega, kod postavljanja policijskih dužnosnika treba razmišljati i treba izvršiti provjeru tko se postavlja, kakvi su ti ljudi, kakav je njihov background. Nakon toga, kada se postavi, svakako treba redovito vršiti testiranja i kontrole, treba punu neovisnost dati unutarnjoj kontroli, koja ne postoji tu ili najmanje postoji zbog policijskog službenika na cesti, a najviše zbog policijskih šefova. Ne može se dogoditi da je unutarnja kontrola pod nadležnosti ravnatelja policije koji sam donosi operativne odnose i može biti u perspektivi predmet nekakvih istraga, a kamoli neki drugi rukovoditelji. Hvala vam lijepo, gospodine Cvrtila, na ovim korisnim informacijama. I dalje je dakle Željko Dolački ovdje na ispitivanju u USKOK-u. Nakon toga će ga vratiti pritvorskom nadzorniku. Sutra u 11 sati će biti izveden pred istražnog suca Zagrebačkog županijskog suda koji će odlučivati o USKOK-ovom zahtjevu za određivanje pritvora.